Dogodilo se to da smo podigli kredit 5 godina prije. Po tom kreditu hipotekarnom, nakon suprugove opsežnog infarkta i njegove bolesti, on je postao poslovno nesposoban. Te smo jednostavno kredit, nismo ga plaćali cijeloga u potpunosti. I nakon nekih, ajmo reći, 6 do 9 mjeseci banka je sjela ovrhom na nekretninu. Naravno da je to došlo i do suda, da je sud poslao sudskog vještaka na procjenu nekretnine i da je nekretnina trebala ići na dražbu. Ja sam 2-3 godine hodala okolo, tražila bilo kakvu mogućnost refinanciranja u drugim bankama, pitala obitelj, familiju, svi. Gledajte, danas je teško naći nekakvog osobu koja ima novac i koja ti može to posuditi. Tako da nisam znala više što da radim. Svi su mi rekli da sam prezadužena, da ne mogu refinancirati kredit. Dok moja kćer, koja je isto tako refinancirana preko Beona, mi nije rekla: mama, daj odi probat. Mislim, ništa te ne košta probati u Beonu. Ja kad sam došla tamo, otvorio se put refinanciranja mog kredita i suprugovog kredita. U roku od 3 mjeseca mi smo odblokirani jedan i drugi. Uspjeli smo stan koji je skoro prodan za 1/3 svoje vrijednosti prodati, kupiti kuću u kojoj se sad nalazimo. Mi smo sretni. A ono što bi poručila ljudima, nemojte se bojati otići u Beon. Sve se može riješiti, sve se može dogovoriti, ljudi su jako profesionalni. Naša agentica Mirela je bila stvarno uvijek prisutna kad god nam je nešto zatrebalo, kad god nam je mogla dati kakav savjet. Ljudi koje nikad u životu nisam vidjela su pomogli mi refinancirati taj kredit da bi danas bila u ovoj kući, da bi bila sretna. I nemojte se bojati otići u Beon. Probajte, jer u Beonu vam je spas. Zaista, niko vam u Hrvatskoj ne može pomoći.